Koprivnička udruga Bolje sutra predstavila je rezultate projekta pod nazivom Želim znati kako imati. Želim znati kako imati naziv je projekta kojeg je unazad godinu dana provodila udruga s invaliditetom Bolje sutra zajedno s partnerima, Osnovnom školom Koprivnički Ivanec, Koprivničko-križevačkom županijom te općinom Koprivnički Ivanec. Korisnici projekta prvenstveno su bili učenici od 5. do 8. razreda osnovne škole, vijećnici općine te osobe s teškoćama u razvoju. Glavni cilj je bila edukacija djece osnovnoškolskog uzrasta u aktivnom građanstvu, mijenjanje svijesti, tolerancija za različitost, promicanje socijalne uključenosti, razvijanje svijesti o odgovornom gospodarenju društvenim i prirodnim resursima i razvijanje kritičke medijske pismenosti, dok su specifični ciljevi se odnosili na proširivanje već postojećih znanja i sposobnosti učenika osnovnoškolskog uzrasta kao i članova udruge o različitosti, sposobnosti prihvaćanja različitosti i stvaranja uvjeta za društvo jednakih mogućnosti za sve, kao i poticanje socijalne uključenosti osoba s invaliditetom i razvijanje vještina i kompetencija u području tehnike, informacijskih i komunikacijskih znanosti. U sklopu projekta provedeno je niz edukativnih i kreativnih radionica, primjerice radionice pod nazivom Od medija do medija, Mala financijska abeceda, Kockica po kockica jednako kasica i ostale aktivnosti. Korisnici su dobili informacije o poboljšanju kvalitete života, o unapređenju životnih vještina, stvaralaštva i poduzetničkih vještina od kompetentnih stručnjaka. Stekli su nova znanja i vještine, komunicirali su na materinskom jeziku, vježbali javni nastup, razvijali su kompetencije i postupke za cjeloživotno obrazovanje. Sukladno razvoju građanskih vrijednosti i stavova, korisnici su sada pokazali da imaju osjećaj solidarnosti prema socijalno isključenima u školi, u lokalnoj zajednici, osvijestili su vlastitu inicijativnost i poduzetnost i povećali razinu informiranosti i osviještenosti učenika i mladih sa i bez teškoća o aktivnom građanstvu i potrebama osoba s invaliditetom. Na projekt se osvrnula je predsjednica udruge Bolje sutra Marija Mraz. Meni osobno je bilo svaka aktivnost prekrasna. Ono što mi je najljepše, dirnulo me nekoliko izjava djece iz osnovne škole Koprivnički Ivanec, kad uvijek iznova se iznenadim koliko ta djeca shvaćaju ovaj naš rad, našu suradnju ozbiljnom, tako da je isplatilo se sve ovo što smo radili tijekom godinu dana. Koliko je projekt uspješno priveden kraju, primjer su i nove ideje nastale na temelju stečenih znanja prilikom provedbe spomenutih aktivnosti. Upravo kroz ovakve projekte ne samo učenici, već svi mi jačamo svoje i poduzetničke vještine, svoje informacijske i komunikacijske kompetencije. Pa zapravo nam je cilj i potaknuti kod učenika razvoj jedne svijesti, odnosno poticati ih na aktivno građanstvo, da i oni znaju da iako su mali, da njihove riječi netko sluša. Pa kroz ovaj projekt razvila se jedna zanimljiva ideja o, kako smo je mi nazvali, otvorenom dvorištu, koje bi bilo namijenjeno upravo za poboljšanje uvjeta za rekreaciju i integraciju, bilo bi namijenjeno svim korisnicima lokalne zajednice, svih dobnih skupina, isto tako i osobama s različitim razvojnim teškoćama. O čemu se radi? To bi bilo zapravo jedno otvoreno dvorište na kojima bi se nalazile sprave i za vježbanje, pa tako isto i za igru, koje bi bilo dostupno cijeloj lokalnoj zajednici i šire. Inače, projekt je odobren od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske i to putem natječaja vezanog za dodjelu bespovratnih sredstava udrugama u području izvaninstitucionalnog odgoja i obrazovanja.